17.6. koncert u Hali Park, nećete izvoditi pjesme koje je napisao Sejo Sekson. Pa, to je zadnje? Da, da. Mm -hmm. Mislim da nema nikakve potrebe da na neki način pokušavam da, ne znam, bodem oči ili da guram nešto. Da se razumijemo, Sejo Sekson je moj prijatelj iz djetinjstva. On je bio praktično moj stariji brat. Ja sam naučio slušati muziku mm. tako što je on sa svog kata spuštao ploče meni dole i govorio ovo je, ovo je Queen, ovo, ovo je Jimi Hendrix to. i to. Jednostavno tako na, tom, na na toj metafizici smo nas dvojice rasli zajedno i Dobro, meni za... je, eto, meni je onaj dio života kojeg sam proveo s njim mogu slobodno da kažem da je jedan od najljepših, ali život ide dalje.